Svim studentima s područja općine Antunovac općinska stipendija zasigurno će vrlo dobro doći, jer svi su putnici, neki bliži, a neki dalji. Marina tako studira u Rijeci, jer tamo je najbliži fakultet sa studijem koji je željela upisati od malih nogu. Studiram primaljstvo na Fakultetu zdravstvenih studija u Rijeci. Prvi put dobivam stipendiju i puno će mi značiti zbog prijevoza busem iz Rijeka i Osijeka i nazad i općenito tamo života. Martina studira učiteljstvo u Osijeku, iako je ipak malo bliže i njoj će općinska stipendija biti od koristi. Drugi puta sam osvojila, prošle godine sam malo mašila, ali svakako pomaže, ako ništa drugo pomaže i u prijevozu i nekim osnovnim troškovima, ne znam, koje mi studenti imamo. Tako da svakako je super što naša općina to može, neke općine to ne mogu. Tako da mi koji nismo uspjeli ostvariti nekakva prava na neke veće stipendije, nam je svakako nekakva pomoć koja nam treba. Ove godine općina Antunovac podijelila je 32 stipendije, 7 za srednjoškolce i 25 za studente. Među srednjoškolcima su stipendije dodijeljene najboljima, dok su studentske dobili svi studenti, bez cenzusa. Pokušavamo svojim zapravo ih motivirati da sve svoje obveze izvršavaju na vrijeme, da što prije izaću na tržište rada, kadar je potreban. Što se tiče učeničkih stipendija, kao i svake godine 7 stipendija za učenike u iznosu od 400 kuna mjesečno. Nadam se da će im to u budžetu sigurno pomoći. Što se tiče studenata, godišnja stipendija studenata je u općini Antunovac 5000 kuna. Ove godine 25 na listi, zaista veliki broj, pohvalno. Za stipendije tako iz općinskog proračuna izdvojeno više od 100.000 kuna. Načelnik je istaknuo i kako općina izdvaja značajna sredstva i za druge slične mjere, kao što je sufinanciranje boravka u vrtićima za mališane, te da se mogu pohvaliti sjajnom demografskom slikom.